Bespilotne letjelice koje kontroliraju obradu zemljišta, uspješno odupiranje vremenskim neprilikama, umrežavanje elektroničkih usluga namijenjenih poljoprivrednicima, povećane površine pod navodnjavanjem, samodostatna proizvodnja voća i povrća, slika je ostvarenja strateških planova Ministarstva poljoprivrede. No, stvarnost u Hrvatskoj danas je drukčija. Zadnjih 30 godina prva stvar koju nismo riješili znači poljoprivredno zemljište, nesređeni posjed, zemljišne knjige, 20 puta smo mijenjali zakon o poljoprivrednom zemljištu. Evo danas, na današnji datum, znači 10. mjesec 2017. nemamo bazu poljoprivrednog zemljišta, ne znamo točno koliko hektara imamo. Kako potaknuti modernu i održivu proizvodnju uz bolje korištenje europskih fondova te uvođenje novih tehnologija i osiguranje usjeva? Koji su načini udruživanja poljoprivrednika mogući te što je potrebno napraviti da se proizvodnja hrane i turizam bolje povežu? Samo su neke od tema otvorenih na konferenciji Poljoprivreda za 21. stoljeće, održanoj u sklopu projekta Večernjeg lista Hrvatska kakvu trebamo. Kroz predavanja i panele odgovore na mnoga pitanja dali su predstavnici resornog ministarstva, prerađivačkog sektora i obiteljskih gospodarstava. Prema riječima ministra Tomislava Tolušića, gledajući statistike financiranja iz fondova Europske unije, hrvatska poljoprivreda ne izgleda loše, ali proizvodnja je iznimno problematična, čija pokrivenost uvoza izvozom iznosi oko 50%. Dovoljnu količinu hrane možemo osigurati prije svega povećavanjem navodnjavanih površina, istaknuo je Tolušić. Ne bi vjerovali, nemamo niti jedan zakonski i podzakonski akt koji regulira navodnjavanje. Građevinske dozvole izdaje država, investitor su uglavnom hrvatske županije ili hrvatske vode, znači opet država. Rok izdavanja građevinskih dozvola 6, 8, 10 godina. Realizacija projekata u prosjeku 1000 hektara godišnje, sad smo na 22 tisuće hektara, Izrael ima 500 tisuća hektara, znači za 480 godina doćemo otprilike ovim tempom na razinu Izraela. To ne možemo dopustiti. Stoga će ministarstvo sljedeće godine uspostaviti zakonski okvir koji bi trebao riješiti probleme pri izdavanju dozvola. Tolušić je naglasio i kako je bitno povećati količinu obradivog zemljišta u čijem kontroliranju pomažu satelitske snimke. S tim softverom, sa tim satelitskim snimkama znamo koje su površine obrađene, koje su neobrađene. Sa raznim algoritmima možemo znati koje su površine rizične. Uložimo kroz novce Europske unije, novce u kupovinu bespilotnih letjelica i kontroliramo u roku 2 do 3 godine 100% površine. Konferenciji je prisustvovao i premijer Andrej Plenković, koji je istaknuo kako vlada sve čini da europski novac bude dostupniji i usmjeren na razvoj hrvatskog sela. Hrvatska ima sve preduvjete za poljoprivrednu proizvodnju, imamo obilje vode, nezagađeno tlo i zrak, izvrsne klimatske preduvjete i ono najvažnije, radišne, vrijedne ljude koji žive na selu i proizvode hranu i vole ono što rade. Dakle, znanja, volje, a evo vidimo i financija kroz redistribuciju proračunskih sredstava Europske unije i našega proračuna u ovom trenutku imamo. Zato je ključ kako da ove uložene milijarde kuna poticaja dovedu do povećanja proizvodnje. A povećanje je nužno jer smo prošle godine prodali hrane u vrijednosti od 10 milijardi kuna, dok smo na uvoz potrošili 16 milijardi kuna. Posljednji put suficit je zabilježen prije 25 godina. Premijer Plenković je naglasio kako vlada želi poticati okrupnjavanje poljoprivrednog zemljišta te motivirati članove OPG-a da ostanu na područjima gdje žive i rade. Jedan od motiva trebao bi biti novi zakon o poljoprivrednom zemljištu, kojim ćemo ubrzati postupak raspolaganja zemljištem u vlasništvu države i kontrolu njegovog korištenja, jer taj segment nije bio dovoljno u fokusu aktivnosti kontrole, čime se u funkciju stavlja i zapušteno privatno zemljište, što će povećati površinu ukupnog obradivog poljoprivrednog zemljišta. A za kvalitetnu obradu zemljišta nužna je i modernizacija poljoprivredne mehanizacije. Imamo situaciju da je mehanizacija u prosjeku u Hrvatskoj stara 30 godina. Ali poljoprivredu definitivno nećemo modernizirati ako sad svima kupimo nove traktore. Zato je, prema riječima pomoćnika ministra, nužno i znanje, i istraživanje, razvoj te međusobna suradnja. Kod nas je suradnja takva da svako svakom viri uz djelicu.
suradnja nije na način da stvaramo nešto novo i to je ono što moramo promijeniti. Primjer je isto iz Izraela, Volkani centar je nešto što je mene oborilo s nogu. Znači, to je istraživački centar koji objedinjava apsolutno sve znanstveno istraživačke institucije u području poljoprivrede na jednom mjestu. Prema riječima mladog poduzetnika Matije Žulja, proizvođači moraju shvatiti poljoprivredu kao biznis, a ne samo proizvodnju hrane. Tehnologija nije nešto što će otežati stvari, nego olakšati, tvrdi Žulj. Poljoprivreda se isto tako automatizira. Jako puno manualnog rada zamijenjamo sve više uz pomoć strojeva. Znači, to je, osim što je teško naći radnu snagu danas u poljoprivredi, je isto tako zapravo neefikasno, ali se ljudi mogu iskoristiti za pametnije poslove od direktno manualnog rada. Ovaj traktor koji vidite je traktor koji nema vozača. Danas već puno naših poljoprivrednika sjedi, a traktor sami vozi. U sklopu konferencije u organizaciji Večernjeg lista i portala Agrobiz održane su panel rasprave na temu kratkog lanca opskrbe i lokalnih robnih marki, osiguranju proizvodnji te fondovima Europske unije u službi poljoprivrednika. Danas moramo znati, prepoznati i iskoristiti ono što nam Europska unija pruža. Europski fondovi u poljoprivredi su apsolutno jedna od tema o kojima se treba razgovarati i znati maksimalno iskoristiti. I na kraju, kad govorimo o paradigmi, prije svega mislim na promjenu svijesti. Biti poljoprivrednik danas u 21. stoljeću apsolutno nije isto kao biti poljoprivrednik kakvi su bili moj djed i baka ili moj ujac prije nekoliko godina. Danas poljoprivrednik mora prihvatiti sve nove tehnologije.